uopće prije nego što je naša stranka istaknula moju kandidaturu, tako da ja ih ne bi uzimala u obzir. Ja vjerujem da će se one mijenjati, ali čak i tada. Podsjetit ću vas da smo mi na gotovo svim izborima bili bolji od onoga što su nam ankete predviđale i u tom smislu naravno da je naš cilj, da je cilj ove kampanje u komunikaciji, dakle kroz kampanju, 4 mjeseca će trajati, mislim voditi izrazito aktivnu kampanju, mislim bit će me posvuda, ono, mogu obećati građanima da ću doći gdje god me pozovu, a i gdje me ne pozovu ću također doći. da ćemo definitivno ući u drugi krug, a nakon toga i pobijediti. Mislim, za sada teško mi je to procijeniti, ali za sada svakako da je u anketama najjači trenutačni predsjednik. Mada moram reći, na svim izborima do sada uvijek je bio najjači trenutačni predsjednik, pa samo jednom je taj isti dobio novi mandat. Pa, trebate pitati trenutačnog predsjednika čiji je on kandidat. Ja sam sigurna da u Hrvatskoj ima dovoljno građana koji se slažu sa vrijednostima koje zastupa zelena ljevica i stranka Možemo, da ćemo ući u drugi krug. Ja se slažem s vama da je moja retorika oštra, no smatram da mi je komunikacijski stil ipak različit od onog kojeg ima trenutačni predsjednik i mislim da je, ono na što ja uvijek pazim je da moja retorika bude utemeljena prije svega u argumentima i tako ću i nastaviti. Ono što mogu poručiti premijeru i vladi je da ja neću ni u jednom času odstupiti od upozoravanja i govorenja o ovim vrijednostima koje sam sad istaknula. Sasvim sigurno ću inzistirati da otvaramo ova pitanja i da postavljamo pitanje što je javni interes upravo onda kada HDZ-u to ne odgovara. Ako će on biti u stanju pristati na taj dijalog, onda ćemo moći normalno razgovarati. Inače će naravno, dakle, hoću reći da će to kakva će biti kohabitacija, ova je bila tvrda, ovisiti prije svega o premijeru Plenkoviću. Groka, Hrvatska se odlučila za profesionalnu vojsku, naši resursi nisu neograničeni, to znamo. Evo, rekao nam je premijer da, pošto smo kupili avione, imamo brodove kakve imamo pod kojima pogibaju mornari. Dakle, očito nemamo neograničene resurse i sukladno tome te resurse koje imamo trebamo uložiti tamo gdje smo rekli da ćemo ih uložiti, a to je profesionalna vojska i dobrovoljni vojni rok koji sada postoji, da svi oni koji imaju afinitete i koji su motivirani budu zaista adekvatno nagrađeni za svoju službu.